Stojančo. Evo, mnogo hvala što ste došli. Stvarno sam fasciniran sa dvoranom kinoteke, jer Makedonija nije tako bogata poput nekih drugih zemalja, a ima izvanrednu dvoranu i izvanrednu mogućnost da čuva to blago koje su ostavili ti prvi, drugi, treća, četvrta generacija ljudi koji se bave filmom. Tako bih volio da vam kažem nešto lijepo, da se osjećate danas u ovoj dvorani dobro. Zato što sam se ja ovi 3-4 dana osjećao u Skoplju zaista izuzetno dobro. I zahvaljujući mojim prijateljima i vladi i Naumu i svim ostalima koji su organizirali razne za mene bitna predavanja i određene susrete, shvatio sam da se nalazim ono što vam rekao kod kuće i čitajete ta granica Jugoslavije je zapravo sada ispresjecana sa raznim granicama, raznim malih državica, ali uvijek ostajem u nekom svom osjećaju da je to moja zemlja. Zato što sam ovdje i tamo gore, tri glava dole do Đeđelije, imao sam uvijek svoju publiku i tu spadam. Ja. I imao sam zaista jedan izuzetan tretman i zahvaljujem se Skoplju i Makedoniji za poziv koji su me uputili. Što se tiče, naravno, ovog filma koji će danas gledati, on je treći dio te trilogije ratne. Film koji je za mene značio napuštanje jednog, kako bih rekao, jednog eksperimenta koji sam imao i u okupaciji i u padu Italije i prelazak u, kako bih rekao, normalnije finske vode sa pričom, sa karakterima i tako dalje. Ja sam u ovom filmu manje eksperimentirao sa formom, a više sa osjećajima. Tako da je to bio neki put koji je naglo prekinut sa ovim ratom posljednjim i on je trebao da bude, kako bih rekao, jedan početak jedne nove estetike koje sam se htio baviti, i to estetike osjećaja, ne estetike forme. Međutim, došlo je do toga da više nisam mogao raditi, morao sam emigrirati i morao sam da se bavim nekim drugim stvarima. U tom pogledu bilo bi mi jako važno, ako hoćete da posle projekcije progovorimo malo o tom vremenu. Ovdje je jedan veliki i dugi period historijski u ovom filmu od 28. godine do negdje 48. 49. Znači jedna historijska velika teritorija u kojem su stradali mnogi, naravno. I to zbog ideologija, zbog nečeg što je ovaj dio našeg planeta stalno uzbuđivala, šta kako bih rekao, pojedinačno, u pojedinačnim sudbinama, tako i u ovim općim sudbinama, tako je došlo i do toga da se ta tvorevina raspala i to se na nekim teritorijama raspala krvavo i strašno, nešto što će ostati godinama u generacijama koje tek dolaze, ostaće kao jedna, kako bih rekao, krvava misterija zašto je to trebalo biti tako. I s druge strane, kao je Makedonija sačuvana, hvala Bogu, ali isto tako iznutra taknuta zbog toga što je praktički ostala sama, ostala je usamljena sa svim neprijateljstvom koji imaju oko susjeda. Da li će Makedonija preživiti, to je
Danas sam o tome pričao svojim prijateljima ovdje u Skopju. I ja se nadam da hoće. I ja se nadam da ću ovdje raditi svoj sljedeći film, bar jedan dio. A to je film o djeci Kozare koji su 41. 2. 3. na jedan brutalni način fašisti istirali svojih domova, likvidirali svo muško što je bilo i prisiljavali djecu i gonili ih u logore smrti s jedne strane, s druge strane prisiljavali ih da promijene vjeru.